Danas ću vam reći, još danas ću objaviti ovaj video, pa ću možda navečer. Danas ću vam reći za psalam prvi, znači poglavlje prvo, radi se o ovome 2 puta. Blago čovjeku koji ne slijedi savjete opakih, ne staje na putu grešničkom i ne sjedi u zboru podrugljivaca, već uživa u zakonu Jahvinu. O zakonu njegovom misli dan i noć. On je kao stablo zasađeno pokraj voda tekućica, što u vrijeme plod donosi, lišće mu nikad ne vene. Sve što radi dobrim ugodi. Nisu takvi opaki, ne, nisu takvi. Oni su ko plijeva što je vjetar raznosi. Stoga se opaki neće održati na sudu, ni grešnici u zajednici pravednih, jer Jahve zna put pravednih, a propast će put opakih. Psalam prvi, poglavlje prvo vam je, znači, predivno. Prvo da vam kažem nešto. Blago čovjeku koji ne slijedi savjete opakih, ne staje na putu grešničkom i ne sjedi u zboru podrugljivaca. Znači, u ovoj rečenici, koliko smo se puta našli u društvu gdje vam neko daje, pa de nema veze, popi još jedno pivo, de ovo, de ono, nema veze, hajde ovo ono. Znači, mnogo ljudi daje savjete samo kako bi opravdao možda čak sebe. Nemojte biti na takvom putu. Jer kaže, nestaje na putu grešničkom. Znači, ako netko ide takvim putem, ako ti osjetiš da to više nije tvoj put, zašto onda sebe tjeraš na takav put? I ne sjedi u zboru podrugljivaca. Znamo tko je podrugljivac. Hvaljenje, ruganje svima ostalima i ti smatraš da to tako mora biti. Ne stoji. Već uživa u zakonu Jahvinu. O zakonu njegovom misli dan i noć. Predivno. Držimo se Božjeg zakona, držimo se ljepote koju nam je dragi Bog dao, a to je dao nam je prvo život, dao nam je ljubav, dao nam je sve. Onda uživamo u njegovim plodovima, u njegovoj ljepoti koju nam je on dao. On je ko stablo zasađeno, pokraj voda tekućica, što u vrijeme plod donosi, lišće mu nikad ne vene, sve što radi dobrim ugodi. Znači, kada krenete putem Božjim, kada se preobratite, kada spoznate, kada želite živjeti Božjim putem, želite ići Božjim putem, želite uživati, želite živjeti vjerski, želite duhovno živjeti, onda kaže ovdje, on je kao stablo zasađeno pokraj voda tekućica. Znači, zamislite ovo, zar niko ne voli kada trešnja rodi ili kada rodi jabuka ili kada rodi bilo koje voće koje daje toliku ljepotu, budete sretni, sami vi budete sretni što je tako nešto rodilo. I kaže, lišće mu nikad ne vene, sve što radi dobro mu rodi. Kada idete Božjim putem, kada pričate ljudima ljepotu Božji riječi, kada prenosite drugima evanđelje, što bi svaki od nas trebao, svakoj osobi, htjela čuti, on ne htjela reći, ajde, ok, ja ću ti samo reći. Znači, to je ta ljepota. I što se tiče psalama prvog, odmah ću vam reći svoj primjer. Kada me kolega jedan pitao u Njemačkoj kako sam ja sve uspio sve to svoje organizirati da niko ne sazna moje krštenje i sve, onda sam mu ja rekao, samo instant rekao, pročitaj djela apostolska. On je onako rekao, zašto? On je počeo čitati djela, da sad ne duljim temu, on je počeo čitati djela apostolska, a onda je u njegovo srce ušlo zlo, podrugljivost i nije htio pročitati do kraja, nego smo se na kraju posvađali, to jest on je mene napadao, ja sam sam šutio. A to je upravo psalam prvi koji vam hoću reći. Znači, kada vi idete Božjim putem, kad vi prenosite ljubav i slavu Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg, i slavu Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, kad vi to prenosite, vi ste, znači, kako kaže, kao stablo zasađeno, što u vrijeme svoje donosi plod i lišće nikad ne vene. Znači, vi konstantno širite ljubav Božju koju imate i koju želite drugima prenositi. Htio neko ne čut, ne htio, vi imate tu ljubav. A kaže, nisu takvi opake, ne, nisu takvi, oni su ko pljiva što je vjetar raznosi. Stoga se opake neće održati na sudu, ni grešnici u zajednici pravednih, jer Jahve zna put pravednih, a propast će put opakih. Znači, oni koji su podrugljivi, oni koji su opaki, koji gume ovo, koji gume ono, samo jedan vjetar, samo jedan potres, samo jedan vjetar u njihovom životu će ih odgurnuti. I oni ne mogu biti na vašem mjestu, oni ne mogu biti tamo gdje se Božja riječ priča. Htjeli čuti, ne htjeli, to je tako. Oni će, u krajnost da ne pričam, neki će početi vrijeđati, psovati, jer ne mogu biti takvi ljudi gdje se priča o Bogu.
I zato ovdje kaže, stoga se opake neće održati na sudu ni grešnici u zajednici pravednih. Zamislite sada, ako idete putem Božjim, vama se otvaraju totalno drugačija i predivna vrata, ali onda društvo koje ne želi vas prihvatiti, oni jednostavno ne mogu biti među vama. A ni pojedinac koji je grešnički i podrugljivac i koji je opak i koji je ko zna kakav, on ne može biti tamo gdje su ljudi pravedni. On se mora obratiti. Ako se on ne obrati, onda kaže, jer Jahve zna put pravednih, a propast će put opakih. Koliko smo se puta u životu doveli u situaciju da smo bili lažljivi, oholi, dvolični i na kraju opet šta je pobjedilo? Ljubav, opraštanje i na kraju ljubav, ono kako nas poziva Gospodin Isus Krist, Sin Božji. Svi smo prošli, i ja, i svi smo prošli, i čak kroz život ljudi koji su prolazili, a kasnije postali i redovnici, i svećenici su prošli jedan svoj divot mladosti. Kad kažem svi, ja ne mogu znati, ali ima većina koji su doživjeli. Znači, ne možete, pazite, možete se lagati, ali vi i vaše srdoljublje i bilo koja grijeh koji nosite ili dajete opake savjete ili se podrugujete, ne možete biti tamo gdje je Božja riječ. Možete biti, obratite se, ali ovdje točno govori ono, i nisu takvi opake, ne nisu takvi, oni su kopljeva što je vjetar raznosi, stoga se opaki neće održati na sudu, ni grešnici u zajednici pravednih, jer Jahve zna put pravednih, a propast će put opakih. Znači ovdje se konkretno govori o tome da ako recimo u skupini od 10 ljudi ima jedan koji je opak, koji je podrugljivac, koji je ne znam šta, on jednostavno tu ne može opstati. On ne može svoje podrugljivačko misli ili svoju nekakvu stvar uzrimati vas. Jer vi znate put, a to je put kojim idete, to je Božji put i na koji ste pozvani. Jer kaže, Jahve zna put pravednih, a propast će put opakih. Znači svaki put koji podrugljivac ili netko ide, misli da će tim putem bolje proći i da neće propast, on će opet doći na onaj put, a to je da će morati reći, Bože, oprosti me. Recimo, evo, to je jedan kratak, mogao bi 20-30 minuta pričati, ali ovo vam je Psalam prvi, pročitajte poglavlje prvo, stanite, 10 puta razmislite, kompletan svoj život, da li ste vi u jednom trenutku bili na takvom putu, većinom smo znali se da budemo, pa ste onda skužili kroz svoj život da ne ide to tako. Ne možete vi vući kako vi mislite, a drugi da misle da mora tako kako vi hoćete, jer upravo kako kažem, savjet, blago čovjeku koji ne slijedi savjet opaki i nestaje na putu grešničkom. Ako želite da vaša ljubav i vaša vjera urodi plodom, da bude kao zasađeno stablo koje uvijek plod donosi i da nikad ne vene lišće, onda idete Božjim putem. A sve ono oko vas ko pokušava vas uzrimati, biti podrugljivac i davati neke opake savjest, propašće. I na kraju će doći isto kao i vi, ali će morati proći jedan put koji on misli da je pravedan, a zapravo je put opak. I to je upravo ono što nam Psalam prvi donosi malo u dubljoj analizi. Blagoslovljeni budite kroz cijeli dan, jutro, dan, noć i svaki dan. To je znači jednostavan Psalam prvi. Pročitajte ga 5 puta, ako treba 10 puta, zažmirite i recite, Bože, šta ovaj Psalam prvi znači, da mi daj konkretno kod prilike. Evo, ja sam vam prilike dao kako ja to gledam. Mogao bi opisati svaku rečenicu, svako slovo, ali razmislite malo u svom životu koliko ste puta bili opaki, podrugljivi, i na kraju se sve vratilo na to da ste morali se odljutiti, morali ste toj osobi oprostiti jer ste bili možda prema njoj opaki, možda ste nešto rekli ružno i na kraju ste opet morali se vratiti na put, a to je put pravednih i to je Božji put na koji smo svi pozvani. Jer ne možeš ići onim putem, ne možeš ići ovim putem, možeš ići samo putem pravednim. Kad ideš ti putem pravednim, onda ćeš oko sebe širiti ljepotu, a to je ljepotu Boga Oca Svemogućega i vjera u Boga Isusa Krista, Sina Božjeg. I naravno sa Duhom Svetim koji ćete dobiti kada otvarate srce, dobit ćete upravo ono razumijevanje da koliko god vi htjeli ići putem drugim, ne možete ići jer samo jedan put, a to je Božji put. Amen.